prvak na državnom natjecanju iz matematike i informatike Simeon Stefanović, jedan je od ovogodišnjih laureata, dobitnik Oskara znanja. Ovaj je mladi Riječanin poznati kao prva osoba koja je Radonov teorem riješila na posve drukčiji i jednostavniji način. Do sada su mnogi ljudi, to jest svi ljudi, rješavali ga na jedan matematički težak način, ali ja sam prvi u svijetu koji ga je riješio na elementaran način. Simeon sad čeka da njegov uspjeh potvrde znanstveni krugovi kao znanstveni rad. Kada to oni potvrde, to će se moći objaviti na jednoj stranici koja se zove Arkiv i to će biti dostupno javnosti. Lako je biti mentor takvom učeniku, kazala je Simeonova mentorica i razrednica Andreja Babić. On je jedno dijete koje je stvarno samostalno u radu, došao je sa velikim predznanjem i to dalje kontinuirano radi na sebi i usavršava se i uvijek teži naprijed. Nikad mu nije dovoljno. Luka Zulijan je osmaš koji je kao član tima na međunarodnom natjecanju osvojio 3. mjesto. U travnju ove godine smo na prestižnom međunarodnom turniru Junior International Debate Tournament na engleskom jeziku. Smo došli 3. mjesto. Mi smo bili jedina osnovna škola, a natjecali smo se protiv srednje škole iz cijeloga svijeta. Članica ovog tima bila je i Mija Graca. Meni to zapravo puno znači zato što smo se jako potrudili za to i definitivno mislimo da smo to na neki način i zaslužili, jako smo sretni što smo ovdje. Luka se zahvalio njihovoj mentorici na podršci. Naše mentorici učiteljici Nadi Kegalj, što je stvarno ulagala strašno puno truda i rada u nastavi i mogli postići ovako veliki međunarodni rezultat. Bornuć iz Marevića po svemu sudeći čeka sjajna karijera u informatici. Bio sam prvi na natjecanju iz programiranja, dakle nadređena iz informatike i dobio sam brončevu medalju na Europskoj olimpijadi iz programiranja i bisam sudjelovao nadređeno iz matematike. Puno je truda i vremena uloženo u ove rezultate, a nagrade pokazuju da se znanje isplati i koliko je važno. Ono što je važno reći, djeca su stvarno nama ista i draga, ali u životu će se razlikovati po znanju i svojim sposobnostima. Zato je važno da uče i da budu među najboljima u Hrvatskoj. Ovako sjajni rezultati naših učenika rezultat su dobre infrastrukture i dobro kadra kojeg imamo u Primorsko-goranskoj županiji. Bez dobrog mentora i profesora koji ih nadahnjuje i podržava, možda ne bi bili danas gdje su ovdje. Primorsko-goranska županija ponosna i ja želim da ih svake godine bude sve više i više. Oskar znanja od 2005. godine dodjeljuju Agencija za odgoj i obrazovanje, Ministarstvo znanosti i obrazovanja u suradnji s Hrvatskom zajednicom županija, a ove ju je godine dobio 231 učenik iz Hrvatske.